Evo, mi smo kroz predstavljanje ovog izvješća i kroz izradu ovog izvješća smo željeli svratiti pozornost javnosti da se u Hrvatskoj, dakle, od 2022. godine svake prve subote u mjesecu je određena skupina ljudi, muškaraca koji mole krunicu na javnim mjestima, izložena vrijeđanju, napadima, iznošenju neistina o njima, interpretacijama koje nemaju veze s onim što oni kažu da oni zastupaju. Izloženi su dehumanizaciji koja je apsolutno se može povezati sa svim metodama totalitarnog postupanja prema jednoj skupini građana. Ovo pitanje njihove javne molitve nema veze s time da li je netko osobno vjernik, da li je katolik, da li misli da je u redu da oni mole na trgovima ili ne, da li se slaže s njima ili ne slaže, da li je neko katolik pa kaže ja neću, ovo nije za mene, to nema veze s tim. Ovo je nadraslo njihovu molitvu krunice. Postalo je pitanje za cijelo društvo. Da li je nama prihvatljivo da one scene uvreda, pljuvanja, unošenja u lice, iznošenja neistina, nazivanja pogrdnim imenima kroz neke medije, dehumaniziranje tih ljudi, slanje poruke da oni nisu prihvatljivi dio ovog društva. Da li je to nama prihvatljivo? Što bi bilo da je to neka druga društvena skupina prema kojoj se ovako odnosi? Zamislite si neku skupinu žena koja je nešto odlučila raditi, da se prema njima ovako ponaša. Zamislite si neku drugu grupu u ovom društvu da se na ovaj način tretiraju kako se tretira muškarce koji mole krunicu. Mi smo ovdje u izvješću napravili klasifikaciju, dokumentirali. Ja vas pozivam da ga pročitate, ono je objavljeno na stranicama Udruge u ime obitelji, svima je dostupno. Jedan broj ovih primjeraka smo podijelili, evo jedan još imam za dati. Prema tome, pozivam vas da ih pročitate, da postavljate pitanja i da otvorimo raspravu o tome da li je nama u ovom društvu prihvatljivo da se neke ljude tretira na način na koji se tretira molitelji krunice. Meni nije. Hvala.